prijedloga o proglašenju gospodarskog pojasa Republike Hrvatske na Jadranskom moru u službenu proceduru Hrvatskog sabora od strane saborskog zastupnika, a ispred Ante Starčević, dakle gospodina Ivana Šimunovića, nastavljamo vrlo važnu političku inicijativu koju su pravaši započeli. Jer vi znate da je Tonči Tadić započeo tu inicijativu prije više od jednog desetljeća. Političke okolnosti su se promijenile, dogodio se zaokret u ribarskoj politici Europske unije 2009. godine, a Hrvatska u međuvremenu postala članica Unije. Danas se sa strane Unije Hrvatske preporučuje proglašenje isključivog gospodarskog pojasa na Jadranskom moru, jer bi se na taj način moglo puno efikasnije kontrolirati iskorištavanje morskih resursa, a time i provoditi zajedničku ribarsku politiku Unije. Dobili ste odgovor povjerenice, vidite da u tome odgovoru naglašava kako je proglašenje gospodarskog pojasa suvereno pravo svake države članice, a i stručna studija izrađena za komisiju naglašava kako bi proglašenje isključivog gospodarskog pojasa neto dobitak ribarenja u Republici Hrvatskoj narastao gotovo za trećinu. Dakle, mi gubimo preko 100.000 eura godišnje, a neki govore čak i 300.000 eura godišnje ribe. Zamislite sad kako bi koristi naši ribari mogli imati od toga kad bi mi prodavali ribu Italijanima, umjesto čamo javanja za čas. Jako je važna i ekološka komponenta, jer Jadransko more spada u poluzatvorena, do zatvorena mora, pa zagađenje u nekontroliranim područjima predstavlja opasnost za jadranski ekosustav i cijelo obalno područje Republike Hrvatske. Isto tako znate kako sada stvari stoje, da bi jedan brod tonuo, mi bi mogli sve to su pomoći i preskočiti u neku apetu dom potom. Znači, nemamo pravo ni vrlo. Područje današnjeg ZERP-a, veličine je kao gotovo polovica kopnenog teritorija Republike Hrvatske, nalazi se van svakog nadzora i zato se na njega ne može primijeniti nikakva strategija kao ni ona Europske unije. ZERP je zastarjeli model, nedovoljno efikasan, a s pravnog stajališta postaje upitno da li se ovakav kakav je danas, dakle suspendiran za članice EU, uopće primjenjuje i na samu Hrvatsku, da je ipak od 1. srpnja članica Unije. Također poznato da i neke od stranaka vladajuće koalicije vide politiku upravljanja Jadranskim morem na isti način na koji mi vidimo. Tako ako pitate neke iz vladajuće koalicije, ako pitate neke stranke, oni se sada slažu sa što. I zato ne razumijem zašto to nešto proglasimo taj isključiv gospodarski pojas. I mi ovim putem i pozivamo sve ostale političke stranke koje aktivno sudjeluju i djeluju u Republici Hrvatskoj, pogotovo koji sudjeluju u vlasti, da podrže ovu inicijativu, a zastupnike parlamentarnih stranaka da glasuju za prijedlog opet medije koje su bili uputio gospodin Ivan Šimunović. U premijera Milanovića zahtijevamo, dakle ne tražimo, zahtijevamo da se pred hrvatskom javnošću jasno i nedvosmisleno očituje o proglašenju hrvatskog gospodarskog pojasa na Jadranskom moru. Od vlade Republike Hrvatske tražimo da konstruktivno sudjeluje u osiguravanju parlamentarne većine za proglašenje gospodarskog pojasa Republike Hrvatske na Jadranskom moru i provedbi te odluke. U protivnom zahtijevamo da vladajuća koalicija odstupi, jer onda će se točno vidjeti i vidi da štiti tuđe interese, a ne interese hrvatskog naroda Republike Hrvatske. Hvala vam lijepa.